Nikšićka župa se sastoji od 12 sela i ima nešto oko 4000 stanovnika. Ovaj predio je bogat raznolikom florom i faunom i vrlo je pogodan za lovni i ribolovni turizam. Ima rijeku Gračanicu i Liverovićko jezero. Osim prirodnih ljepota i vrlo gostoljubivih domaćina, što ćete sami imati priliku da primijetite, ovaj predio se može pohvaliti sa brojnim kulturno-istorijskim spomenicima. Prije svega bih izdvojila naravno manastir Svetog Luke, raj za oči i spokoj za dušu, zatim zabran kralja Nikole, spomenik palim borcima na Sutjesci i ostaci grada, kako ga mi u narodu zovemo Jerenin grad. Na putu ka Nikšićkoj župi ne možemo da ne posjetimo gazdinstvo Čipranića ili kako ga mi Nikšićani nazivamo skriveni Dragulj Dragovoljića. To imanje krase ogromne kamene kuće, mljekare, sušare, velike bašte, plastanici, bungalovi i restoran u kojem se mogu probati sve blagodeti ovog imanja. Restoran Zavičaj nudi vam jedan lijep i nezaboravan provod u toku dana. Restoran Zavičaj nudi nam jednu veoma bogatu gastronomsku ponudu. To je domaćih jela kao što su domaća teletina iz Posača, jaretina iz Posača i kačamak. U sklopu restorana Zavičaj nudimo i apartmane za prenoćište, kao i farmu gdje možete da upoznate domaće životinje koje imamo. To su koze, telad, ovce, svinje, kokoške, patke. Imamo u sklopu svega ovoga svoju vlastitu mljekaru gdje proizvodimo kozije mlijeko u veoma fine i atraktivne kozije proizvode, kozije sirove, surutku i mlijeko kozije. Tu imamo i domaću hranu kao naše domaće bašte i plastenike, isto nudimo našu hranu u ovom restoranu.